Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli. Na početku bih odmah pozdravio potpredsjednika vlade i ministra mora, prometa i infrastrukture gospodina Butkovića, ravnatelja SAFO-a gospodina Jelića, potpredsjednika gradske skupštine gospodina Hermana, predsjednika uprave, sad idu ovi svi predsjednici uprave, predsjednika uprave Končar gospodina Kolaka, predsjednika uprave Končar električna vozila gospodina Ninića i predsjednika uprave našeg Zeta gospodina Bogdanovića. Isto tako sve ovdje prisutne kolege iz Zeta, lijepo vas pozdravim, i isto tako iz Ministarstva mora, prometa i infrastrukture. Evo, danas se okupljamo, ovdje smo u iste ove dvorani bili pred Božić, gdje smo zapravo potpisali ugovor o bespovratnim sredstvima iz EU fondova upravo za financiranje ovih 20 niskopodnih tramvaja. Kao što znate, radi se o projektu vrijednom oko 38 milijuna eura, što znači da oko 2 milijuna eura je to po tramvaju, nešto manje od toga. Čisto za usporedbu, mi sad završavamo neke vrtiće dječje koje koštaju oko 2 milijuna eura. Znači, to je jedan dječji vrtić, kad ga vidite na pruzi, to je otprilike vrijednost jednog niskopodnog tramvaja. I evo, nakon gotovo 20 godina konačno krećemo u nabavu novih tramvaja i obnovu voznog parka i doista nedopustivo da nismo imali bržu frekvenciju obnove voznog parka. Imamo tramvaje koji su sada voze, koji su stari čak 48 godina i konačno ispravljamo zajedno sa ministarstvom, zajedno sa SAFOM, ajmo reći, tu nepravdu, i to će sigurno poboljšati kvalitetu i točnost i pouzdanost voznog reda, ali i kvalitetu uopće javnog prijevoza u gradu Zagrebu.